Pa ja sam zadovoljan sa onim što smo predstavili kao program, dakle on reflektira program kojeg će Vlada, vjerujem, nakon dobivanja povjerenja većine zastupnika u Hrvatskom saboru sutra na prvoj sjednici formalno i usvojiti. Da razjasnim odmah ovu cijelu temu i tezu o tome kako se program nije poslao recimo 25 dana ranije. Dakle, uvijek je to tako. U Sabor mi smo sinoć, nakon što je Hrvatski sabor usvojio novi zakon o djelokrugu ministarstava, dakle nova arhitektura Vlade, poslali Hrvatskom saboru program, poslali smo životopise svih ministara. Da li je ta tehnička distribucija bila u ponoć ili bila jutros u 8 ili 9 sati, to više nije do mene kao mandatara. Dakle, sve je napravljeno na uobičajen način. Između ostaloga, prije nego što sam ja počeo govoriti, je bilo, ja mislim, barem 20 već javljanja za repliku. Znači da su očito svi ovi koji su mislili da im treba ura vremena, sve dobro unaprijed znali, proučili, vidjeli su i u medijima što je bilo, znali su koji je naš izborni program, imali smo političku utakmicu koja je trajala cijelu kampanju. Nema u ovom programu nekih iznenađenja koje oni od nas proteklih nekoliko mjeseci nisu mogli čuti. Dakle, ta teza mi je malo, kako bih to rekao, deplasirana. Je li vas neko odbacio iz takta? Nije, zašto? Kako bi se izbaciti iz takta? Držite li da je oporba u ovom sazivu, zato smo slušali neku potencijalnu analizu ovog i onog saziva sabora, koji smo oporbeno djelovanje. Kako se vama sada to čini, sad imate neki uvjeti, je li to konkretnije, u smislu sadržaja je... Pa slično je, slično. Ima dosta ovih novih koji su prilično tankočutni. Slično. Osjetljivi su. Pa vape za zaštitom potpredsjednika sabora. A niste pratili sve. Nije lako izvana pratiti šta je sve unutra. Dobro, sve je okej, okay, očvrsnut će oni, nije problem. I je vam žao da na onoj obiteljskoj fotografiji nove Vlade neće biti i gospodin Maleza? Neće biti fotografije, mi ćemo njega čekati. Neće biti fotografija? Kako to mislite? Pa ne možemo se bez njega slikati. Pričekat ću. To je tradicija. Znači tradicija? Nema. Nema tradicije. A maske, kad će se raditi da fotografija Vlada, će biti maske? No, a to ćemo vidjeti kako će biti epidemiološki okvir kad se on vrati. Što je sa... Koliko glasa očekujete? Meni je dovoljno 76. Ja nikog ništa ne molim. Ne vučem za rukav, ne bavim se ekstra lobiranjem. Ja sam rekao još jednom, to ću reći svima. I to sam rekao i na središnjem odboru i nacionalnom vijeću i predsjedništvu. Apsolutno nitko u HDZ-u nije bio ovlašten, niti ima bilo kakav mandat da razgovara s bilo kim drugim povrh ovih 76 osim mene. A ja nisam razgovarao s nikim. Prema tome niti bilo kakav pokušaj nekoga da nešto zove, ne bili bili i tako dalje, to je no go. Onaj ko želi, a ima mandat od hrvatskog naroda, podržati ovu Vladu, podržati parlamentarnu većinu, to može samo inicijativno, javno i transparentno. Dapače. Ali koronavirus pokazuje da je 76 ipak pretanko. Dovoljno je. A što, onda ćete odgađati petak za petkom, za petkom glasovanje, ako će neko biti u samoj izolaciji ili postavljati? Dovoljno je, funkcionirat ćemo. Recite, kako će funkcionirati, šta vam rekao? Funkcionirat će jako dobro. Najavili ste u odgovoru gospodinu Salapiću, ako se ne varam, da ćete... priznanje da u Vladi ima korupcije? Ne, nema, naravno da nije. To je politička poruka. Ukinut ćemo imunitet članovima Vlade samo za korupcijska djela. Dakle, to je jedna važna politička poruka kao jedan od doprinosa borbi protiv korupcije. Jeste li razgovarali možda sa novim članovima Vlade u smislu savjeta da bi bolje detaljnije ispune imunitet? Nisam, nije. Pa nisam, dobro, pa popravit ću. Što? Sutra je na Vladi, idući tjedan je u Saboru, prvo čitanje, nakon ljeta drugo čitanje, usvajanje. Dakle, to je bila poanta ove tankočutnosti. To su ovi koji urliču pred Hrvatskim saborom i pred Vladom i onda ovdje plaču odmah. Ja ne daju pritom ni kune. Ovi koji rade, daju recimo milijon i cirka 600-700 tisuća kuna, što individualno, što kao stranka, na njih se viče. Oni ne brinu o obnovi Zagreba. To je naravno HDZ. To je ta bitna razlika. Doći će za akontaciju 89 milijuna eura, to je bio predmet mojih razgovora sa Ursulom von der Leyen, ne znam, nekako se to izgubilo u jednom od intervjua kojim sam davao, doći će, ja mislim, početkom kolovoza. Kada očekujete usvajanje? Prostite? Kada očekujete usvajanje?
prvom čitanju, idući tjedan, u drugom čitanju, nakon ove stanke koja će biti tijekom kolovoza. Pa ne znam kad će biti točno, to je na predsjedniku Sabora da odredi kad je druga sjednica, odnosno nova sjednica Sabora. Zastupnici idu u 3 ili 4 tjedna na ručnju? To morate njih pitati. Pa ja mislim, ja ne znam što bi mi rekli ovi novi osjetljivi zastupnici kad bi ja kao predsjednik vlada kazao kad će biti iduća sjednica Sabora. Ja bi napravio takav faux pas, offside duboki da ne bi se oporavio 4 godine kad bi ja to išao reći. Zašto su vas sjetili? Ne znam ja. Da ste rekli da su bili sjetili? Ne znam, ja ne znam. Ja ne znam. Komentirali ste ovaj Kastronovsko iskustvo, touch i to, ali ovaj drugi osobni touch to nismo uspjeli definirati, pa zapravo, apropo toga svega, mene zanima vi kao diplomat sa dugogodišnjim iskustvom prije premijerske pozicije i mandata, je li to praksa zapravo darivanja nekakvog poklona s osobnim touchem, a da nije osobni touch? Pa ne znam ja to, za tu sintagmu osobnog touch-a u ovom kontekstu nisam do sad to susreo. Vidio sam što je ministar Pavić, odnosno bivši ministar, danas popodne kazao. U svakom slučaju, ja vjerujem da je imao dobru namjeru. Mislim da je malo to nespretno izveo. Samo to nespretno. Pa ste čuli da neko tako radi, da pegla svoju karticu pa onda osobno kupe darove? Odgovorio sam vam. Kako? Pa kažem vam, neka on to malo sve skupa još protumači. Pa nisam čuo za tu konverzaciju, ali ako to sve tako bilo, nije dobro. I treba to prestati s njim. Je, razgovarali su kolega ovdje. Politički tajnik je razgovarali. Pa rekao mu da to više ne radi. Ako je to tako bilo, ja nisam čuo, to je nekakav eho medijski. A dobro, nisam ja jučer stigao ići sada u istrage koje kome što rekao. U svakom slučaju, to je apsolutno van kodeksa ponašanja našeg načina na koji želimo da funkcionira stranka, vlada. Ne znam koje su relacije, kako se to dogodilo, nije mi to poznato. Dokle ćete, dokle ste vodi? Dokle god treba. Idemo sad na malu pauzu, pa ćemo se vratiti u 2. To znam, to su mi rekli, u 2 počinjemo. Ovo dalje još nemam... Ništa, ništa, ne. Kad se Malenica vrati. Hej. Se čuli radi. Što napuštam? Nisam vas oprostite. Imate neku jako nepropusnu masku. Da, da, malo jače. A, pa nije to isto. Ja sam bio jučer tu na konstituirajućoj sjednici Sabora, bio sam na inauguraciji predsjednika. Kad mene neko pita da li ja idem u neki restoran, onda odgovorim da, bio sam ili nisam, ne bavim se nekim drugim, a kamoli nečijom obitelji. Ogromna razlika, razlika od neba do zemlje. Vrlo važan detalj, da to ne propustim kazati. Uopće mi nije jasno kako im to pada na pamet. Jeste li možda od trenutka kada je gospodin Milanović odbio zapravo doći, pa ne, pa nije, nema tu nagovaranja. To su odabiri koji su svakog od nas. To je njegovi odabiri, pa nekih tumači, objašnjava, pojašnjava. To se mene u krajnjoj liniji ne tiče. Dobro. Šarmišelu? Nisam kupio parfem. A gledajte, mi smo, mislim, na tragu ovoga što je rekao Marko Pavić. Dakle, vodite računa, mi nismo održali zagrebački sastanak na vrhu fizički ovdje. Da? I da su tada došli lideri, ja bi bio njima tada u ime hrvatske vlade uručio protokolarne poklone. Pa smo mi na ovom Europskom vijeću u njihove urede dostavili poklone kojim bismo im bili dali da su oni bili ovdje. Pa riječ je o jednoj lijepoj penkali, dakle simbol Hrvatske, uspomena na penkalu, kao i naša kravata predsjedanja i za gospođe koje su tamo bile članice Europskog vijeća, isto tako lijepa marama. Ne, nego Kroata. To su službeni pokloni. Nisam. Ja nisam, nažalost, dosta sam zauzet, rijetko idem u poklone, odnosno u kupovanje poklona, nažalost, i nevezana od protokolarnih. Dobro? Pa čuo sam se, kad smo se čuli mi, prekjučer. Pa dobro, on je mlad čovjek, on je čvrst, on će šta ima, 35 godina. Ne smije korona, njemu ništa. Nije mu teško pala izoliranost. A pa nije.
njemu drago nikako da je pozitivan, ali nije on sad u nekoj dramatičnoj zdravstvenoj situaciji, dakle on će odraditi što i drugi rade. Biće u samoizolaciji, potom će krenuti dalje da testira se, da vidi je li dalje pozitivan ili nije, ali nisam imao dojam da mu je nešto posebno slabo, da je ne bio doma. Dobro? Marko, je li to?